Dana 12. listopada 2025. dok je sunčeva svetlost milovala kamene stubove trga Svetog Petra, nešto neobično se spremalo unutar najvažnije bazilike hrišćanskog sveta. Po prvi put u više godina, tradicionalna latinska misa, oblik liturgije koji je bio predmet rasprava i podele, trebalo je da bude svečano služena uz zvaničnu dozvolu Svete stolice. U središtu tog događaja nalazio se kardinal Raymond Leo Burke, figura poznata po svom nepopustljivom stavu prema liturgijskoj tradiciji. Iako se očekivala tiha i pobožna atmosfera, ono što se dogodilo nadmašilo sve pretpostavke. Svet se uskoro okrenuo ka Vatikanu, pokušavajući da shvati poruku iza ovog čina. Atmosfera unutar bazilike bila je nabijena neobičnom tišinom, kao da su i sami zidovi slušali. Prisustvo kardinala Burkea izazvalo je znatiželju kod vernika i medija, ali prava tenzija ležala je u samoj simbolici događaja. Misa po drevnom rimskom obredu nije samo čin molitve, to je povratak korenima, znak otpora i možda apel na kontinuitet u veri. U tom trenutku svaki pokret, svaki gest kardinala nosio je težinu istorije i sudbine crkve. Prisustvo brojnih sveštenika i laika pokazalo je koliko ova tema dotiče duše. Vatikan je ćutao, ali liturgija je govorila. Iako neki prisutni nisu razumeli latinski jezik, osjećala se snaga svakog izgovorenog teksta. Glagoli su odzvanjali svodom bazilike, kao da su zazivali duhove prošlih vekova. Zapanjujuće je bilo koliko su vernici, i mladi i stari, bili zadubljeni i tihi, kao da su se vraćali nečemu izgubljenom. U tom prostoru vreme je stalo. Jedan čovjek u tišini suza rekao je: "Ovo sam čekao celog života." I nije bio jedini. Tog dana stara misa je bila više od rituala, postala je svjedočanstvo nade. Odluka da se dopusti ovakva misa nije bila jednostavna. Papa Leon XIV, poznat po svom staloženom ali odlučnom pristupu, pokazao je gest poverenja i razumevanja. Iako njegovi prethodnici nisu delili isti stav prema tradicionalnim oblicima liturgije, on je odlučio da pruži prostor za dijalog. Za mnoge to je bio znak zrelosti i hrabrosti u vođenju crkve. Za druge, razlog za zabrinutost zbog mogućeg povratka unazad. Ipak, papa je, čini se, bio spreman da sluša sve strane. Suze koje je navodno pustio bile su znak dubokih osjećanja, a ne slabosti. Simbolično, suze pape Leona nisu bile samo lične. Bile su to suze crkve koja pokušava da pronađe jedinstvo u različitosti. Tradicija i progres nisu suprotnosti, već dve strane iste medalje vere. Povratak tradicionalnoj misi ne znači odbacivanje drugog Vatikanskog sabora, već priznavanje da i staro ima mesto u savremenom duhovnom životu. Tog dana, u najvažnijem hramu hrišćanstva, otvorila su se vrata razumevanja. I dok su svetla sveća titrala na oltaru, mnogi su se pitali: da li je ovo početak novog dijaloga? Medijska pažnja koja je usledila bila je ogromna. Od američkih vesti do evropskih novinskih kolumni, svi su želeli da saznaju šta zapravo znači ova misa. Naslovi su se kretali od entuzijazma do šoka, a komentari su pljuštali sa svih strana. Međutim, iza pompe medija postojala je istina koju samo prisutni mogu da potvrde. Ovo nije bio politički čin, već liturgijski vapaj. Kardinal Burke nije želeo da šokira, već da podsjeti. Njegova liturgija bila je poruka. Vera je živa, ali ne mora zaboraviti svoje korene. Pitanje koje sada lebdi u vazduhu jeste: šta dalje? Da li će ovakve mise postati češće? Hoće li crkva pronaći način da pomiri svoje različite izraze duhovnosti? Dok neki traže reforme, drugi traže očuvanje. U toj tenziji leži snaga crkve. Kardinal Burke je otvorio vrata jedne dublje rasprave, a papa Leon je pokazao da je spreman da sluša. Na nama je da budemo svedoci onoga što dolazi, jer ono što se dogodilo u bazilici nije bilo kraj, već tek početak. Raymond Leo Burke nije običan član kolegija kardinala. Rođen 1948. godine u Wisconsinu, Sjedinjene Američke Države, Burke je još kao mladić pokazivao izuzetnu pobožnost i privrženost katoličkoj tradiciji. Nakon svećeničkog ređenja 1975. proveo je godine u Rimu usavršavajući svoje znanje kanonskog prava
što ga je učinilo jednim od najistaknutijih eksperata crkve u toj oblasti. Njegova karijera bila je obilježena preciznošću, dosljednošću i često nepristupačnim stavovima u moralnim i liturgijskim pitanjima. Njegova posvećenost doktrinarnoj jasnoći nije mu donijela samo poštovanje, već i kritiku. Mnogi ga opisuju kao čovjeka duboke vjere, ali i velikih izazova, kao nadbiskup St. Louisa. Burke je bio poznat po svojoj odlučnosti da crkva ostane vjerna svom učenju, bez kompromisa. Njegove odluke često su izazivale medijsku pažnju, osobito kada je javno odbijao političarima pričest zbog njihovih stavova o pobačaju. Njegov prijelaz u Rim bio je logičan korak, budući da su ga papinski autoriteti vidjeli kao čuvara pravovjerja. Njegova uloga kao prefekta Vrhovnog suda apostolske signature dala mu je institucionalnu moć da utječe na globalnu politiku crkve. Međutim, ni ta pozicija nije ga zaštitila od kasnijih napetosti s papom Franjom. Bio je glas razuma za jedne i tvrdokorni konzervativac za druge. Njegova kritika nekih aspekata pontifikata pape Franje, posebno glede dokumenta Amoris Laetitia, dovela je do javnih podjela unutar crkve. Zajedno s još trojicom kardinala Burke je uputio takozvani dubia, službeni upit Vatikanu tražeći pojašnjenja o moralnom nauku. Taj čin mnogi su protumačili kao otvoreni izazov autoritetu pape. Unatoč kritikama, Burke je tvrdio da mu je cilj zaštititi jasnoću nauka, a ne stvarati raskole. Njegova ustrajnost u traženju istine, čak i kada je bila neugodna, učinila ga je ključnom figurom modernih liturgijskih rasprava. On nije tražio popularnost, nego vjernost Kristovoj istini. Misa koju je nedavno predvodio nije bila njegova prva tradicionalna liturgija, ali je zasigurno bila najznačajnija. Burke već desetljećima njeguje tridentski obred, smatrajući ga autentičnim izrazom katoličke vjere. Njegova teološka vizija liturgije kao otajstva koje mora biti prožeto sakralnošću i poštovanjem, vidljivo je u svakom njegovom slavlju. U svijetu koji sve više traži jednostavnost i pristupačnost, Burke se zalaže za dubinu i kontemplaciju. Njegova liturgijska stajališta nisu samo estetska, već duboko teološka. Mnogi mladi katolici danas ga slijede upravo zbog te dosljednosti i jasnoće. Burke ne djeluje sam. On je dio šireg pokreta unutar crkve, koji traži obnovu liturgijskog duha utemeljenog na kontemplaciji, pokajanju i svetosti. Njegovi govori, knjige i propovjedi redovito se prevode na više jezika i prate diljem svijeta. Međutim, iako ga prati veliki broj vjernika, Burke ne koristi društvene mreže za samopromociju. On govori jezikom simbola, liturgije i molitve. U doba informacijske buke, njegova tišina često govori glasnije od riječi. Upravo zato njegovo pojavljivanje u bazilici Svetog Petra ima toliku snagu. Za mnoge tradicionaliste, Burke predstavlja posljednju liniju obrane pred liturgijskom relativizacijom. Međutim, i među njegovim kritičarima postoji određeno poštovanje prema njegovoj dosljednosti. Nije lako ostati vjeran vlastitim uvjerenjima kada cijeli svijet traži promjenu. On se ne boji neodobravanja niti izolacije. Za njega je istina veća od popularnosti, a vjernost važnija od kompromisa. Bez obzira na sve kontroverze, Burke ostaje figura koja nadahnjuje raspravu, ali i tišinu pred svetim. Njegovo slavljenje mise nije samo čin, to je svjedočanstvo. Iako su mu mnogi pokušali osporiti utjecaj, njegova prisutnost u središtu crkve i dalje izaziva pažnju. Nije slučajno što mu je dopušteno da predvodi tradicionalnu liturgiju baš sada, u trenutku kada se čini da crkva traži novi balans između tradicije i reforme. Burke možda neće mijenjati smjer crkve sam, ali njegova ustrajnost i jasnoća zasigurno ostavljaju trag. Povijest će ga pamtiti, ne nužno zbog njegove politike, već zbog njegove vjernosti. A to je možda najvažnije nasljeđe koje jedan kardinal može ostaviti. Latinska misa, poznata i kao tridentski obred, stoljećima je bila srce katoličkog bogoslužja. Svoj konačni oblik dobila je nakon Tridentskog sabora u 16. stoljeću i ostala gotovo nepromijenjena sve do Drugog Vatikanskog koncila. Mnogi je doživljavaju kao najsvetiji izraz katoličke liturgije, gdje se svaki pokret, svaka riječ izvodi s dubokom simbolikom. U tišini, svećenik okrenut prema oltaru vodi vjernike prema otajstvu Euharistije. No,
Za druge, upravo ta misa predstavlja udaljenost, nerazumljivost i manjak uključivosti. Stoga se javlja pitanje, je li to sveti relikt ili izvor raskola? Zagovornici tradicionalne mise tvrde da ona očituje nadnaravni karakter bogoslužja. Tvrde da mir, kontemplacija i osjećaj svetosti koji ona pruža ne može zamijeniti nijedan moderni oblik liturgije. Latinski jezik, iako danas nerazumljiv mnogima, za njih je jezik crkve, jedinstva i kontinuiteta. Oni ne traže isključivanje novih oblika, već prostor da i stari oblik bude poštovan. Osjećaju se često marginaliziranima, kao da njihova vjernost postaje razlog za sumnju. Za njih je povratak mise na latinskom čin pravde, a ne otpora. S druge strane, kritičari tradicionalne mise vide je kao prepreku dijalogu i inkluziji. Ističu da je crkva pozvana biti bliska ljudima, govoriti njihovim jezikom i biti razumljiva u svakom kutku svijeta. Latinska misa prema njima stvara distancu, čini liturgiju nedostupnom običnom čovjeku. Također smatraju da povratak starim formama može voditi ka nostalgiji koja ignorira suvremene potrebe crkve. Upozoravaju na zatvorenost zajednica koje se okupljaju isključivo oko tridentskog obreda. Po njima, liturgijska obnova Drugog Vatikanskog sabora nije pogreška, već nužnost. Postoji međutim treći put, onaj koji traži pomirenje. Neki teolozi i biskupi predlažu liturgijski pluralizam, u kojem bi oba oblika mise živjela u skladnoj napetosti. Time bi se priznala vrijednost tradicije, ali i potreba za aktualnošću. Takav pristup ne bi stvarao tabor za ili protiv, već zajedništvo u različitosti. No, da bi to bilo moguće, potreban je dijalog bez optuživanja i otvorenost bez straha. Kardinal Burke svojim činom možda je upravo to pokušao potaknuti. Dijalog, a ne sukob. Psihološki aspekt ove teme također je značajan. Za mnoge vjernike, tradicionalna misa nije samo forma. To je dom, identitet, duhovna oaza. Kada im se uskraćuje pristup toj formi, osjećaju se izgubljeno, pa čak i izdano. Slično, oni koji su odrasli u obnovljenoj liturgiji osjećaju nelagodu pred povratkom forme koju ne razumiju. Sukob nije samo teološki, on je duboko emotivan. U toj dinamici crkva mora postupati s nježnošću i mudrošću. Nema jednostavnog rješenja, ali postoji prostor za milost. Ono što često nedostaje u ovoj raspravi je međusobno slušanje. Tradicionalisti se boje da će njihova vjernost biti označena kao pobuna. Modernisti strahuju da će se izgubiti sve ono što je postignuto reformom. U toj napetosti lako je upasti u karikature i predrasude. No, crkva je pozvana na jedinstvo koje nije uniformnost. Povratak latinskoj misi ne mora značiti povratak podjelama, ako se slavi u duhu zajedništva. Pitanje nije ili, nego i. Tradicija i suvremenost. Na kraju misa nije politička deklaracija, već duhovna stvarnost. Svaki oblik mise, ako se slavi s vjerom i poniznošću, može donijeti plodove svetosti. Latinska misa može biti simbol podjele, ako se koristi kao oružje. No, može biti i simbol vjere, ako se prihvaća kao dragocjeni izraz crkve kroz povijest. Papa Leon XIV prepoznao je tu potrebu za balansom, a svijet sada promatra hoće li crkva uspjeti pomiriti prošlost s budućnošću. Put prema tome vodi kroz razumijevanje, a ne kroz strah. Papa Leon XIV nije samo nasljednik Svetog Petra, već figura koja pokušava nadmašiti podjele koje su se godinama gomilale unutar crkve. Njegov izbor za papu 2024. godine dočekan je s iznenađenjem, ali i nadom. Poznat po svojoj diplomatskoj finoći i duhovnoj dubini, odmah je dao ton pontifikatu usmjerenom na slušanje i pomirenje. Za razliku od oštrih reformatora ili zatvorenih tradicionalista, Leon XIV pokazuje strpljenje i taktičnost. On ne ide brzo, ali ide duboko. Njegov pristup nije spektakularan, već uporan. Njegova biografija otkriva osobu formiranu u molitvi, obrazovanju i konkretnoj stvarnosti crkvenih zajednica. Dolazi iz konteksta u kojem se liturgijska raznolikost smatrala bogatstvom, ne prijetnjom. Kao biskup, često je posjećivao udaljene župe, slavio i tradicionalnu i obnovljenu misu i u svakoj prepoznavao vjeru naroda. U Rimu
Kao kardinal, ostao je tih, ali prisutan. Njegovo znanje latinskog, grčkog i hebrejskog daje mu autoritet među intelektualcima, ali njegov osmijeh i poniznost čine ga bliskim običnim vjernicima. To ga čini iznimno rijetkom figurom, mostom između suprotnosti. Jedan od njegovih prvih poteza kao pape bio je otvaranje dijaloga s grupama koje su bile marginalizirane ili ignorirane. To ne znači da je odobravao sve njihove stavove, ali je smatrao da šutnja stvara ogorčenost. Kad je riječ o tradicionalnoj latinskoj misi, njegov stav nije bio ni entuzijastičan, ni sumnjičav, već razborit. Želio je shvatiti zašto to toliko znači tolikim vjernicima. Proučavao je dokumente, konzultirao stručnjake i, što je najvažnije, razgovarao s narodom. Njegova odluka da dopusti misu kardinalu Burkeu proizašla je iz toga procesa. Papa Leon XIV ne želi crkvu podijeljenu u ideološke taborove. Njegovi govori često sadrže riječi poput zajedništvo, praštanje, ranjenost i duhovno prijateljstvo. Svjestan je dubokih rana koje su ostale nakon reformi i kontrareakcija. Umjesto da se opredijeli za jednu stranu, nudi prostor za susret. Njegova vizija crkve nije savršena institucija, već ranjena obitelj koja traži put prema izlječenju. Liturgija u tom kontekstu nije samo forma, to je mjesto susreta s Bogom i braćom. Upravo zbog te širine, neki ga nazivaju previše opreznim, a drugi previše otvorenim. No Papa Leon XIV ne traži odobravanje, već vjernost istini. Njegove odluke, iako odmjerene, imaju duboke posljedice. Dopuštanjem mise po starom obredu nije želio povratak prošlosti, već priznavanje njezine vrijednosti. Njegova vizija nije u suprotnostima, nego u slojevitosti. Crkva, po njemu, nije monolit, već simfonija, a svaka nota, stara ili nova, ima svoje mjesto. Njegova reakcija na misu kardinala Burkea, kako izvještaji navode, bila je duboko emotivna. Suze koje je pustio nisu bile politička gesta, već duhovni odgovor čovjeka koji nosi teret cijele crkve. One govore o njegovoj osjetljivosti za trenutke milosti i boli. U vremenu kada je lako biti ciničan, Papa pokazuje sposobnost da se duboko dirne. I to ne skriva. Njegova snaga leži u ranjivosti. On ne nameće autoritet, već ga gradi slušanjem, prisutnošću i molitvom. Papa Leon XIV utjelovljuje ono što mnogi smatraju idealom. Ravnotežu između čvrstoće i milosrđa. Njegov pontifikat tek je na početku, ali već sada pokazuje da će biti zapamćen po hrabrosti da ide protiv struje kad je to potrebno. U svijetu punom brzine, on bira dubinu. U crkvi punoj buke, on bira tišinu molitve. Njegova dozvola za tradicionalnu misu nije čin slabosti, već znak snage koja zna slušati. I upravo zato, on gradi mostove gdje su svi drugi vidjeli granice. Odluka da se dopusti slavljenje tradicionalne mise unutar bazilike Svetog Petra nije donesena olako. U pozadini tog povijesnog trenutka nalazio se niz sastanaka, konzultacija i teoloških razmatranja. Unutar Vatikana, liturgijska pitanja nikada nisu samo estetska, ona su i politička, pastoralna i simbolička. Kardinal Burke nije sam tražio dopuštenje, već ga je zatražio u ime većeg broja prelata i vjernika koji su godinama osjećali isključenost. Njegov zahtjev je formuliran jasno, s poštovanjem i teološkom preciznošću. Ključno pitanje bilo je, može li crkva slušati i one koji vole ono staro? Kongregacija za bogoštovlje i disciplinu sakramenata dobila je zadatak analizirati zahtjev. U suradnji s Papinskim vijećem za zakonodavne tekstove i državnim tajništvom formirana je radna skupina. Njezin zadatak bio je procijeniti ne samo kanonsku ispravnost, već i pastoralni učinak moguće dozvole. Osobit naglasak stavljen je na potencijalno jedinstvo koje bi ovaj čin mogao donijeti, ali i na rizik od zloupotreba. Svaki dokument, svaka argumentacija prošla je kroz pomno ispitivanje. Proces nije bio brz, ali je bio temeljit. Jedan od ključnih argumenata u korist odobrenja bio je pokazati da crkva ne zatvara vrata dijalogu. Nije se radilo o kapitulaciji pred pritiscima, već o činu razboritosti. Odobrenjem mise, Vatikan je želio poručiti: tradicija ima mjesto u današnjoj crkvi,
ali u okviru jedinstva i poslušnosti. U samom tekstu dopuštenja jasno se navodi da se ovakve mise mogu slaviti uz prethodnu suglasnost i poštovanje crkvenog autoriteta. To nije bio poziv na paralelizam, već na zajedništvo. Svi koji su sudjelovali u raspravi bili su svjesni težine te poruke. Papa Leon XIV osobno je pratio proces i nekoliko puta tražio dodatna pojašnjenja. Nije donosio odluke napamet, već s molitvom i savjetovanjem. Posebnu pažnju posvetio je izvještajima biskupa iz raznih dijelova svijeta, uključujući regije gdje tradicionalna misa okuplja velik broj mladih vjernika. Ti glasovi nisu mogli biti ignorirani. Papa nije želio da crkva izgubi sposobnost slušanja vlastite djece. Njegova odluka nije bila samo znak autoriteta, već očinstva. I to je napravilo razliku. Zanimljivo je da su neki kardinali, koji inače nisu skloni liturgijskom tradicionalizmu, podržali ovu inicijativu. Njihov argument bio je jednostavan. Jedinstvo se ne gradi zabranama, već uključivanjem. Ako postoje vjernici koji u staroj misi pronalaze dublji susret s Bogom, crkva ih ne smije odgurnuti. Naravno, postojali su i protivnici koji su upozoravali na moguće politiziranje liturgije, ali većina je prepoznala ovaj trenutak kao priliku, a ne prijetnju. Dijalog je za sada prevladao. Uloga medija u cijelom procesu bila je dvosjekli mač. S jedne strane, senzacionalistički tonovi mogli su unijeti napetost i krivu percepciju. S druge strane, upravo je ta pozornost natjerala mnoge unutar Vatikana da shvate koliko je ova tema duboko važna vjernicima diljem svijeta. Iako je proces bio zatvoren za javnost, propuštanje informacija dalo je naslutiti ozbiljnost rasprave. Odobrenje koje je uslijedilo bilo je zapravo kompromis, znak otvorenosti, ali i jasnoće. Poruka je bila, tradicija nije prijetnja, već resurs. Na kraju, Vatikan je rekao da, ali to da nije bilo bezuvjetno. Dopuštenje je ograničeno, regulirano i usmjereno prema izgradnji, a ne destrukciji. Kardinal Burke, prihvativši uvjete, pokazao je vjernost crkvi i spremnost na suradnju. A Papa Leon XIV, dajući zeleno svjetlo, pokazao je da je crkva živa upravo kada sluša. Što će ovo značiti dugoročno, ostaje za vidjeti. No jedno je jasno, ova misa nije plod borbe, već dijaloga. A to je rijetkost koju treba čuvati. Nakon objave da je kardinal Burke predvodio tradicionalnu misu u bazilici Svetog Petra, reakcije unutar crkve bile su brze i raznolike. Neki svećenici i biskupi dočekali su vijest s oduševljenjem, videći u tome znak povratka izgubljenom duhovnom dostojanstvu. Za njih je to bio trenutak priznanja važnosti liturgijske dubine i simbolike koju stari obred nosi. Drugi, pak, nisu krili svoju nelagodu. Smatrali su da ovaj čin može izazvati konfuziju među vjernicima i otvoriti stare rane. U središtu svih komentara bila je ista misao. Što ova misa zapravo znači za crkvu danas? Među višim crkvenim krugovima reakcije su bile odmjerene, ali govore puno. Neki kardinali su diskretno čestitali papi na hrabroj i mudroj odluci, dok su drugi izrazili zabrinutost zbog mogućeg povratka nazad. U privatnim krugovima govorilo se o mogućim posljedicama ovog presedana. Hoće li druge biskupije sada tražiti isto dopuštenje? Hoće li se stvoriti pritisak na župe koje ne slave tradicionalnu misu? Ova pitanja pokazala su koliko je liturgija duboko vezana uz identitet crkve. Za župnike i obične svećenike tema je bila još osobnija. Mnogi su priznali da ih vjernici već ispituju mogu li i oni slaviti latinsku misu. Neki su izrazili radost zbog mogućnosti da ponovno otkriju bogatstvo liturgijske tradicije. Drugi su međutim osjećali strah da će to stvoriti podjele unutar župne zajednice. Svećenici koji su odani obnovljenom obredu osjećali su se kao da im se osporava duhovna vrijednost njihova rada. U tom osjećaju nesigurnosti tražili su smjernice i jasnoću. Reakcija vjernika bila je još emocionalnija. Na društvenim mrežama pojavio se niz poruka zahvalnosti, nade, ali i zabrinutosti. Mladi katolici, posebno oni privučeni dubljom duhovnošću, doživjeli su ovu misu kao potvrdu svojih nastojanja. Stariji vjernici, koji su odrasli uz tradicionalni obred, plakali su od radosti. No, bilo je i onih koji su se osjećali zbunjeno, pa čak i izdano.
Pitali su se je li sav trud oko razumijevanja nove mise bio uzaludan. Taj osjećaj ambivalencije ukazuje na složenost ove odluke. Mediji su dodatno pojačali sve reakcije. Dok su neki portali slavili papinu mudrost, drugi su govorili o opasnoj nostalgiji. Televizijske debate s teolozima i liturgičarima popunile su satnice, a novinski naslovi tražili su klikove senzacionalizmom. Međutim, ispod površine hajpa raspravljalo se o suštinskom pitanju. Kako crkva može živjeti jedinstvo u liturgijskoj raznolikosti? Neki su vidjeli nadu, drugi prijetnju, a svi poziv na razmišljanje. Liturgija više nije bila samo praksa, već središte identiteta. Zanimljivo je da su reakcije bile različite i po kontinentima. U Europi su crkveni intelektualci uglavnom bili skeptični, dok su vjernici u Italiji, Francuskoj i Poljskoj iskazali snažnu podršku. U Latinskoj Americi reakcije su bile podijeljene, uz snažan apel za jedinstvo. U Africi i Aziji, gdje liturgijski pluralizam često odražava lokalnu kulturu, tema je primljena s više znatiželje nego otpora. Ova globalna raznolikost pokazuje da jedno liturgijsko pitanje ne može imati jednostavan odgovor. Potrebna je lokalna mudrost i globalna vizija. Na kraju reakcije su otkrile i ljepotu i ranjivost crkve. Ljepotu u tome što liturgija još uvijek izaziva duboke emocije i pokreće duhovna pitanja. Ranjivost, jer je pokazano koliko su podjele još uvijek žive i koliko je potrebno istinsko slušanje. Misa koju je predvodio kardinal Burke otvorila je vrata dijalogu, ali i podsjetila koliko su ta vrata krhka. Da bi ih se održalo otvorenima, potreban je napor svih. Ne radi se više samo o jednoj misi, već o budućnosti zajedništva. U zoru dana kada se slavila misa, Bazilika Svetog Petra otvorila je svoja vrata sa neobičnom tišinom. Dok su se vjernici okupljali, atmosfera je bila natopljena nečim svetim, gotovo opipljivim. Sve je bilo precizno pripremljeno, od liturgijskog posuđa do glazbe gregorijanskog korala koja je ispunjavala prostor. Kardinal Burke pristupio je oltaru u potpunoj sabranosti, s izrazom lica koji nije ostavljao mjesta za sumnju. Ovo nije bila obična misa. Bila je to liturgija koja je govorila više tišinom nego riječima, i to je odmah dotaknulo prisutne. Misa je započela obredom Asperges, gdje se sveta voda škropila po narodu uz pjevanje korala. Od prvih nota, vjernici su se utonuli u duhovnu disciplinu drevne molitve. Kardinal je bio okrenut prema oltaru, simbolično okrenut prema Bogu, a ne prema narodu. Svaki njegov pokret bio je usklađen s pravilima starog obreda, bez improvizacija, bez modernih dodataka. Bio je to čin predanja, tišine i poštovanja. Mnogi su prisutni klečali sa suzama u očima, svjesni da svjedoče trenutku koji se dugo nije dogodio u toj svetoj dvorani. Jedna od najupečatljivijih točaka mise bio je kanon, euharistijska molitva izgovorena šapatom. U tom trenutku cijela bazilika je utonula u potpuno tišinu. Nije se čuo ni šapat, ni pokret, ni kamera. Samo zvuk zvonca u trenutku podizanja hostije, koji je odjeknuo poput poziva iz vječnosti. Vjernici su pogledom pratili pokrete kardinala, dok je hostiju podizao s tolikim poštovanjem da se činilo kao da drži srce crkve. Ta tišina govorila je više nego bilo koji propovjednik. Znakovito, propovjedi u ovom obliku mise nema na istom mjestu kao u obnovljenom obredu. Umjesto toga, govor kardinala Burkea došao je na kraju, nakon pričesti, kada su vjernici već bili prožeti milošću sakramenta. Njegove riječi bile su kratke, ali duboke. Govorio je o vjernosti, o molitvi, o ljepoti svetog. Nije bilo govora o kontroverzama, ni o politikama, samo o Bogu. Bila je to poruka pomirenja, izrečena s poniznošću koja je razoružala i skeptike. Vizualni elementi mise dodatno su pojačali dojam. Baršunaste haljine, ručno vezene manipule, bogato ukrašeni kaleži. Sve je odavalo dojam svečanosti, ali ne raskoši. Ovdje se nije radilo o estetici radi estetike, već o prenošenju nevidljivog kroz vidljivo. Svaki detalj, od mirisa tamjana do položaja svijeća, imao je svoje značenje. Mnogi su prvi put svjedočili takvom obliku mise i ostali su duboko dirnuti. Govorili su, ovo nas uči da Bog nije svakodnevan, nego svet. Vrijedi istaknuti i ponašanje vjernika. Nitko nije koristio mobitel, nitko nije fotografirao, nitko nije kasnio.
Ljudi su dolazili u tišini, molili s krunicom u ruci i izlazili bez riječi. Bila je to zajednica u molitvi, ne publika na događaju. Čak su i djeca bila mirna, kao da su i oni osjetili težinu trenutka. Bio je to prikaz crkve kakvu mnogi žele, molitvenu, sabranu, svetom ispunjenu. U toj tišini svi su znali, slavlje nije bilo samo vanjsko, ono je bilo duboko unutarnje. Na kraju mise, kad su se ugasila svjetla i povorka krenula prema sakristiji, nitko nije žurio otići. Ljudi su ostali klečati u šutnji, mnogi s rukama na očima, u suzama. Jedan stariji čovjek je rekao, kao da sam bio na nebu. Taj osjećaj nije mogao stvoriti čovjek, nego samo Bog. Liturgija je postala susret i u tom susretu svi su znali, crkva nije stara ni nova, ona je živa. I dok su zadnji tonovi gregorijanskog pjevanja nestajali u svodu bazilike, ostala je jedna misao. Možda smo se danas prisjetili tko smo. Samo nekoliko sati nakon što je misa završila u bazilici Svetog Petra, vijest se proširila diljem svijeta. Prve su reagirale katoličke zajednice u SAD-u, gdje je kardinal Burke već imao snažan utjecaj. Mediji su prenijeli slike mise, izjave vjernika i komentare svećenika koji su slavili čin kao povijesni povratak svetome. U Francuskoj i Poljskoj, tradicionalno naklonjenim liturgijskoj tradiciji, došlo je do valova oduševljenja. Biskupije su izvještavale o povećanom interesu za staru misu. Društvene mreže eksplodirale su s porukama podrške i zahvale papi. U Latinskoj Americi, gdje većina katolika slavi Novus Ordo, reakcije su bile umjerenije, ali znakovite. Vjernici u Argentini, Meksiku i Kolumbiji izrazili su poštovanje prema odluci pape, iako nisu svi dijelili istu liturgijsku sklonost. Neki su izrazili bojazan da bi povratak tradicionalnim oblicima mogao narušiti pastoralni rad, koji je godinama građen na bliskosti i jednostavnosti. No istovremeno pojavili su se mladi katolici koji su otkrili novu dubinu u staroj misi. Ta znatiželja mogla bi označiti početak jednog novog pokreta u regiji. U Africi i Aziji misa nije izazvala spektakularne reakcije, ali je izazvala tiho promišljanje. Katoličke zajednice u Nigeriji, Filipinima i Vijetnamu pitali su se, može li ova liturgija govoriti i našem narodu? Neki su biskupi izrazili želju da bolje upoznaju oblik koji do sada nisu imali prilike iskusiti. Misijska crkva, naviknuta na pastoralnu fleksibilnost, promatra s oprezom, ali i otvorenošću. Za mnoge, to je prilika da se ponovno promisli o svetosti, značenju tišine i simbolici. U kontekstu evangelizacije, sve je više onih koji vide potencijal, ne prijetnju. Reakcije u Njemačkoj i sjevernoj Europi bile su podijeljene, ali vrlo glasne. Tamošnji teolozi često zagovaraju progresivne liturgijske prakse i nisu blagonakloni prema tridentskom obredu. Međutim, čak i unutar tih krugova postojali su glasovi koji su pozvali na dijalog, a ne isključenje. Pojavila su se pitanja. Ako tražimo pluralizam u svemu, zašto ga ne bismo prihvatili i u liturgiji? Takva refleksija pokazuje da čak i najtvrdokorniji stavovi mogu omekšati pred istinskim duhovnim iskustvom. Misa je tako postala tema univerzalne introspekcije. Katolički intelektualci, blogeri i novinari širom svijeta analizirali su događaj s različitih perspektiva. Jedni su govorili o pobjedi tradicije, drugi o taktici smirivanja napetosti, treći o probuđenoj nadi. Misa nije ostala izoliran čin, već je pokrenula lavinu članaka, podcasta, rasprava i simpozija. Postalo je jasno da pitanje liturgije nije pitanje prošlosti, nego sadašnjosti. Nije riječ samo o formi, već o identitetu. I zato je misa imala takav odjek. Pogodila je srž crkvenog samorazumijevanja. Zanimljivo je da su čak i nekatolički promatrači izrazili zanimanje. Neki protestantski lideri komentirali su svečanu tišinu i simboliku mise kao iskustvo koje moderna religija često zanemaruje. Pravoslavne zajednice pohvalile su vraćanje kontemplaciji i svetosti u liturgiji. Sekularni mediji, iako često kritični prema crkvi, izvijestili su s neobičnim poštovanjem. U vremenu kada sve postaje površno i brza potrošnja vlada, čin molitve u tišini postaje subverzivan i upravo zato misa nije govorila samo crkvi, nego i svijetu. Zaključno,
Slavlje koje je započelo u tišini bazilike Svetog Petra izazvalo je odjek do krajeva svijeta. Bio je to čin koji nije imao PR kampanju, ali je stvorio globalni razgovor. U svakom kutku katoličkog svijeta ljudi su postavljali ista pitanja. Što je svetost? Kako molimo? Kamo ide crkva? Papa Leon XIV nije samo otvorio vrata mise, otvorio je vrata razmišljanju, a crkva, raspravljajući i tražeći, možda se upravo zato ponovno nalazi. Liturgija nikada nije samo skup obreda, ona je otkrivenje identiteta crkve. Slavljenje tradicionalne mise u srcu katoličanstva nije bio samo nostalgični povratak, već teološka izjava. Time je poručeno da crkva nije napustila svoje korijene, već ih prepoznaje kao izvor života. Tradicija nije protiv sadašnjosti, ona je njezina duhovna matrica. U vremenu kada mnogi traže duhovni smjer, povratak drevnim oblicima može biti kompas, a ne lanac. I upravo tu leži značenje ovog događaja. Jedinstvo crkve ne temelji se na uniformnosti, već na vjernosti zajedničkom središtu, Kristu. Pitanje različitih liturgijskih izraza ne bi trebalo dijeliti vjernike, već ih obogaćivati. Kada se različiti oblici slavlja nadopunjuju u zajedničkom cilju svetosti, crkva postaje vjerna svojoj katoličnosti, sveopćosti. Papa Leon XIV nije izabrao stranu u sukobu, već je pozvao na cjelinu. Tradicija i reforma ne moraju biti suprotnosti, već dijelovi istog luka koji nosi crkvu naprijed. Taj balans je teško održiv, ali nije nemoguć. U dubini, ovaj događaj pokazuje da crkva još uvijek može slušati, mijenjati se i rasti bez gubitka identiteta. Liturgija ne smije postati ideološko bojno polje, jer tada prestaje biti molitva. Kada se misa pretvori u argument, gubi se njezina tišina i dubina. No kada se slavi s vjerom i poniznošću, bez obzira na oblik, ona postaje ulaz u vječnost. Tradicionalna misa nije odgovor na sve, ali je podsjetnik da svetost traži oblik koji je nadvremenski. U vremenu zaborava, ona je sjećanje koje liječi. Mladi vjernici danas traže autentičnost, jasnoću i dubinu, sve ono što tradicionalna misa nudi. Nisu privučeni formom iz nostalgije, već iz duhovne žeđi. U toj potrazi, crkva mora biti pastir, ne sudac. Umjesto da se boji prošlosti, treba je prepoznati kao dio Božjeg plana u povijesti spasenja. Tradicija nije zatvor, već domovina. A kada se vjernici osjećaju kod kuće u liturgiji, tada dolazi do istinskog obraćenja i rasta. Istovremeno, crkva mora zaštititi jedinstvo i spriječiti sektaštvo. Svaki oblik liturgije mora biti usmjeren prema zajedništvu, ne prema izolaciji. Ako slavljenje tradicionalne mise postane znak otpora ili elitizma, onda gubi svoju svrhu. Papa Leon XIV jasno je naznačio: sve mora biti u poslušnosti i ljubavi. Taj zahtjev nije slabost, već snaga. Jer samo crkva koja zna ujediniti različitosti bez gubitka identiteta može biti svjetlo narodima. Budućnost crkve ovisit će o njezinoj sposobnosti da čuva dubine prošlosti i otvori se potrebama sadašnjosti. Liturgijska raznolikost nije teret nego znak zrelosti. Ako se pravilno vodi, ona može postati duhovni mozaik koji svjedoči ljepotu vjere. Slavlje kardinala Burkea nije kraj jedne ere, već početak novog poglavlja. U njemu se ne bira između tradicije i reforme, već između slušanja i šutnje, jedinstva i razdora. Crkva mora izabrati slušanje i jedinstvo. Na koncu, duboko značenje svega ovoga leži u tome da je crkva ponovno stavila Boga u središte liturgije. U svijetu prepunom buke, tradicionalna misa donosi tišinu. U vremenu površnosti, ona vraća dubinu. I u epohi nesigurnosti, ona donosi sigurnost da je Krist uvijek prisutan, bilo u starom obredu, bilo u novom. Budućnost crkve neće biti određena vanjskim kriterijima, već unutarnjom vjernošću, a ta vjernost počinje i završava na oltaru. Nakon što su se svjetla bazilike ugasila i komentari diljem svijeta stišali, ostaje pitanje: što sad? Slavlje tradicionalne mise nije bio kraj puta, već početak. Crkva je učinila korak prema dijalogu, ali dijalog zahtijeva dvije strane. Papa je otvorio vrata, a sada vjernici moraju ući, s poštovanjem, ali i hrabrošću.
Budućnost liturgije neće se oblikovati na konferencijama, već u životu zajednica. I tu vi, kao vjernik, imate ključnu ulogu. Vaša prisutnost na misi, vaše sudjelovanje u molitvi, vaše pitanje župniku, sve to gradi crkvu. Nemojte misliti da se sve odlučuje gore. Crkva živi dolje, među narodom. Ako osjećate čežnju za dubljom molitvom, potražite je. Ako vam je bliska tišina, svetost i simbolika, nemojte se bojati istražiti. Ali isto tako, čuvajte jedinstvo. Ne dopustite da različitosti postanu sukobi. Crkva nije prostor borbe, već mjesto zajedničkog hoda. Župnici, biskupi i liturgijske zajednice sada će promatrati reakcije vjernika. Ako se ukaže stvarna potreba, otvorit će se nove mogućnosti. No, to mora doći iz vjere, ne iz pobune. Liturgija nije aktivizam, već molitva. I zato se svaka promjena mora događati u duhu poniznosti i poslušnosti. Kardinal Burke to je pokazao svojim primjerom. Sada je na vama da pokažete kako ta misa može živjeti u zajedništvu, ne u izolaciji. Očekuje se i da će Vatikan nastaviti pratiti razvoj događaja. Papa Leon XIV sigurno neće donositi nagle odluke, ali ni zatvarati oči. Svaka biskupija dobit će slobodu da tumači lokalne potrebe. A vi, kao član te crkve, pozvani ste na molitvu, dijalog i inicijativu. Nije vrijeme za šutnju, nego za svjedočanstvo. Pišite svojim pastirima, postavljajte pitanja, nudite konkretne prijedloge. Crkva je na sinodalnom putu i vaš glas je neophodan. Također, važno je ne zaboraviti one koji imaju drugačiji liturgijski ukus. Ne ulazimo u liturgiju da bismo dokazali tko je u pravu, nego da bismo svi postali sveti. U tom duhu i tradicionalna i obnovljena misa mogu koegzistirati, ali samo ako ih ne koristimo kao zastave protiv druge strane. Potrebna je kultura međusobnog poštovanja, jer samo crkva u kojoj se liturgijski pluralizam temelji na jedinstvu može biti znak nade za svijet. Ova misa nas uči da crkva može biti i sveta i ranjena, i drevna i nova i tiha i snažna. Liturgija ne pripada prošlosti, ona pripada Bogu. I zato nije stvar ukusa, već stvar otajstva. Budućnost crkve ovisit će o tome koliko vjernici prepoznaju to otajstvo i koliko su spremni živjeti ga. Ne samo nedjeljom, već svakim danom. Jer liturgija je početak, ali i vrhunac kršćanskog života. I zato nije pitanje što će crkva učiniti, nego što ćemo mi učiniti s onim što nam je dano. Na kraju, važno je znati, vi ste dio ove priče. Vaša molitva, vaša prisutnost, vaša vjernost mijenjaju crkvu iznutra. Papa Leon XIV je otvorio prostor. Kardinal Burke je svjedočio vjeru, a sada je red na vama. Crkva treba vašu tišinu i vaš glas, vašu odanost i vašu inicijativu. Ne bojte se tražiti svetost i ne bojte se tražiti više, jer crkva nije zgrada ni struktura. Crkva ste vi i vaša vjera piše budućnost.